Prošlu sedmicu u Katoličkom školskom centru Sveti Franjo u Tuzli obilježio je blagdan Uskrs. U ovoj obrazovnoj ustanovi ovim povodom upriličeno je mnogo aktivnosti, o tome ali i o aktivnostima povodom Međunarodnog dana knjige koji se obilježava danas govorit ćemo sa našim današnjim gostom. S nama je ravnatelj Katoličkog školskog centra Sveti Franjo u Tuzli, gospodin Vlatko Rosić. Gospodine Rosiću, dobar dan i dobrodošli u Ljepšu stranu dana. Dobar dan, bolje vas našao. Evo kako sam u uvodnom dijelu navela, blagdan, veliki kršćanski blagdan Uskrs obilježen je u vašoj obrazovnoj ustanovi. Evo recite nam na koji način, koje su to sve prigodne aktivnosti bili povodom ovog blagdana? Tako je, Uskrs je naš najveći kršćanski blagdan i naravno svaki vjernik, svaki onaj koji slavi Uskrs je obilježio u svojoj obitelji, u svojoj zajednici vjerskoj itd. Međutim, mi smo kao škola pokušali nizom aktivnosti prije Uskrsa, a i poslije obilježiti ovaj veliki blagdan, naravno onom simbolikom koja je učenicima, djeci i svim ljudima negdje najprepoznatljivija, to su farbanje jaja koja se farbaju pred Uskrs, tako da smo mi prije Uskrsa upriličili niz aktivnosti, radionica gdje su naši najmlađi učenici zajedno sa svojim učiteljicama farbali jaja, ukrašavali, risali i tako dalje, gdje evo su učiteljice zajedno s njima poticale tu dozu kreativnosti. Bila je još jedna radionica sa većim učenicima koji su negdje pokušali usvojiti stare načine farbanja jaja, kako su to radili naši djedovi, bake i tako dalje. Tako da smo evo ta jaja negdje darivali onim institucijama u gradu Tuzli, našim donatorima, prijateljima i svima ostalima, gdje smo željeli evo podijeliti radost Uskrsa sa svima njima, i ti darovi, ti pokloni su uvijek nekako prepoznatljivi i svi ljudi bez obzira na vjeru i naciju se raduju tim poklonima. Svakako. Evo, osim ovog velikog katoličkog blagdana u Katoličkom školskom centru već su započele aktivnosti povodom obilježavanja Međunarodnog dana knjige koji se u svijetu obilježava danas. Pa tako je u osnovnoj školi Sveti Franjo upriličeno druženje knjige koje čitam, pjesme koje pišem, koje je okupilo nekoliko osnovnih škola. Evo, recite našim gledateljima malo više o ovome. Tako je. Ovaj, možemo ga slobodno nazvati projekt povodom dana knjige, je malo širi i priprema se duže vremena pod evo, vodstvom naše učiteljice Ivane Pejić, koja je nositelj toga projekta. Jedna od aktivnosti je ova koju ste vi spomenuli, gdje smo pokušali okupiti literarne sekcije iz tuzlanskih osnovnih škola, gdje su oni na jedan zanimljiv način radioničkog tipa pokušali predstaviti knjige koje žele čitati i koje vole, i ta aktivnost je bila vrlo uspješna pod vodstvom isto tako naše učiteljice Jagode Iličić. Isto tako učiteljica Jagoda je osmislila još jednu aktivnost koju ona provodi već dugi niz godina. Ove godine smo mi bili domaćin, to je Noć uz Andersona, gdje su učenici naše škole, ali učenici drugih škola, jednu cijelu noć ostali u našoj školskoj knjižnici, gdje su isto tako uz određene radionice i čitanje dijela proboravili cijelu noć u školskoj knjižnici na taj način. I evo ono što će biti sutra, rekli bismo, vrhunac ovoga projekta, ovih aktivnosti, a to je dakle projekat ili završetak projekta ili upoznavanje javnosti sa tim projektom Little Free Library, dakle male knjižnice koje već postoje u svijetu. Možda smo mogli gledati u medijima, evo u gradu Zagrebu postoji taj projekat gdje se na jedan prihvatljiv način građanima određenog grada žele ponuditi knjige koje oni mogu ostaviti, mogu uzeti i pročitati ili podijeliti dalje. Tako da su naši učenici evo u svojim sekcijama, likovnoj sekciji sa profesorom Borisom Pejićom, osmislili tako jedne vanjske knjižnice, da ih tako nazovemo, male biblioteke. Oni su nacrtali i osmislili tu jednu kućicu za knjige. Evo, Fondacija Tuzlanske zajednice kao naš partner
pomogla nam da financirala je te kućice koje ćemo postaviti jednu ispred našeg centra, jednu u gradu Tuzli. U te kućice koje su vrlo lijepoga oblika, ja vas pozivam sutra u 12 sati da to vidite, da snimite, koje su vrlo onako zanimljive i moderne. One će biti negdje, nadamo se, mi smo gradu Tuzli uputili zahtjev da postavimo negdje u gradskom parku tu jednu kućicu gdje će građani Tuzle moći, kako rekao, ostavljati, uzimati, razmjenjivati knjige i na taj način ćemo poticati tu čitalačku, na neki način, populaciju među mlađima, ali i odraslima. Sutra u 12 sati, dakle, na ulicama grada Tuzle kod kipova ćemo evo, imati jedan promotivni štand gdje će naši učenici upravo poticati na čitanje, govoriti o toj knjižnici i evo upoznavati građane grada Tuzle sa ovom aktivnošću. Svakako, nesvakidašnji i zanimljiv sadržaj kako bi se skrenula pozornost na knjigu i kulturu. Evo pozivamo naše gledatelje da se pridruže obilježavanju Međunarodnog dana knjige. Evo, gospodine Rosiću, vaši učenici zapravo su osvajali mnogobrojne nagrade na raznim takmičenjima, pa možete nam evo ukratko reći o kojim se takmičenjima radi i nagradama. Je, mnoštvo je natjecanja, mnoštvo je nagrada koje ovdje sad u relativno kratkom vremenu ne možemo pobrojiti, ali evo, onako ćemo pokušati globalno spomenuti. Znači, ovo je vrijeme natjecanja, predmetnih natjecanja, svih predmetnih natjecanja, dakle od općinske razine, kantonalne, federalne i ovo što slijedi u nekim predmetima i državne razine. Naš centar, dakle osnovna škola i gimnazija, se uključuje u sva ta natjecanja. Osvajamo mnoštvo nagrada, onoliko koliko naši učenici mogu iz raznih predmeta. Spomenuo bih samo matematiku i fiziku koje su možda i negdje najteže, ali i nekako najznačajnije. Tu je također evo festival drame gdje naša dramska sekcija gimnazije osvaja mnoštvo nagrada. U četvrtak na večer su imali premijeru jedne iznimno, rekao bih, zanimljive i ozbiljne predstave Nada je san budnih, koja govori upravo o ovoj aktualnoj tematici, a to je dakle odlasku ljudi iz Bosne i Hercegovine. Ovdje se spominje u predstavi Njemačka, ali to može bilo koja druga zemlja biti. Učenici su, evo, pod vodstvom naše profesorice Ivane Milosavljević, smatram, pripremili jedno ozbiljno djelo koje, kako rekoh, progovara o tim pitanjima, ali ne na način ili da podržava odlazak ili da osuđuje te ljude koji odlaze, nego promišlja ta pitanja i svima nama negdje ostavlja na razmišljanje u našem vlastitom životu kako odlučiti. Tako da, drago mi je da su naši učenici, evo, i ovu, kako rekoh, aktualnu, ozbiljnu problematiku i tematiku uspjeli umjetnički preraditi i nama publici prezentirati, tako da imat ćemo, tuzlanska publika i šire će imati prigodu još gledati ovu predstavu koja je tek započela negdje, sada odlazi na festivale, a nadamo se da ćemo i ovdje uskoro gledati. Svakako. Ja ću vam se zahvaliti na gostovanju u Ljepšoj strani dane. Poželjet ću vam puno sreće sutra u aktivnostima koje sprovodite, a vama, vašim saradnicima i učenicima poželjet ću puno uspjeha u radu i puno dostignuća u budući. Hvala vam puno.